Kerim Sefer je u Sarajevu. Kerime, kako protiče izborni dan? Ono što možemo kazati Jakove jeste da je izborni dan za sada baš u ovom biračkom mjestu na kojem se mi nalazimo protekao bez ikakvih problema, dakle općina Stari Grad u Sarajevu. No međutim, nešto prije nekih dva sata koalicija Pod lupom je izašla sa prvim saopćenjem i govoreći upravo o nekim izbornim nepravilnostima koje su uspjeli primijetiti. Naime, prema njihovom saopćenju primijećeno je od jutros 59 izbornih nepravilnosti. Ono što također kažu jeste da su ove godine ono što se iz izbornog ciklusa u ciklus dešava jesu upravo da lokalne izborne komisije ne dostavljaju spiskove posmatrača, dakle biračkim odborima. To se desilo njihovim posmatračima, zbog čega su, kažu, imali određene probleme. Usto posmatrači su u manjem broju biračkih mjesta izrazili sumnju da je bila moguća stranačka infiltracija na pozicije predsjednika i potpredsjednika biračkog odbora, ali i da je, kako kažu, primijećena određena trgovina mjestima u biračkom odboru. Tu također kažu da je tajnost narušena na nekoliko biračkih mjesta, a i da je pomoć pri samom glasanju zloupotrebljena na jednoj lokaciji. Ono što posebno također navode jeste da zabrinjava i nedostatak biračkog materijala. Dakle, ove godine su primijetili da je to slučaj na 8,5 biračkih mjesta, što je za više od 6% više nego na prošlim izborima. To je ono što su primijetili u koaliciji Pod lupom, a evo kako smo čuli na samom početku, jeste i da su izbori odgođeni u nekoliko općina zbog poplava koje su zadesile određene gradove u Bosni i Hercegovini. Ti si na biračkom mjestu gdje se provodi pilot projekat elektronskog glasanja. Kako to u praksi izgleda i koje su još novine na ovim izborima? Ono što možemo kazati jeste da su sve te tehničke izmjene zapravo rezultat izmjena koje je donio visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt krajem marta ove godine. Upravo ova lokacija na kojoj se mi nalazimo jeste jedna od lokacija na kojoj se testira taj pilot projekat, a to podrazumijeva da će se birači identificirati, dakle, elektronskim putem, dakle, očitat će se otisak njihovog prsta. Također, ono što je jedna od izmjena jeste i da će elektronski njihovi glasački listići biti prebrojani. Na nekoliko lokacija također će biti moguće vidjeti video nadzor tokom brojanja, dakle, glasačkih listića, kako bi se, kako i sam visoki predstavnik kazao, na neki način da bi se više i transparentnije, dakle, doprinijelo samom integritetu izbornog procesa. Među onim promjenama i izmjenama koje su donesene ovdje vrijedi napomenuti i to da je prema izbornom zakonu i prema tim izmjenama zabranjeno glasanje, odnosno zabranjeno kandidiranje za one ratne zločince, za one koji su osuđeni da li pred međunarodnim ili domaćim sudovima. Mi svakako nastavljamo pratiti ono što se dešava, evo, kada je u pitanju općina Stari Grad, ali i druge općine u Sarajevu, i svakako donosimo više informacija u ostalim vijestima. Kerim Sefer javio se iz Sarajeva.